Jučer je u gradskoj sportskoj dvorani u Gospiću započela zimska rukometna liga. Od petka do nedjelje posjetitelje očekuju mnoge zanimljive utakmice. Tako je, ovo je peta zimska rukometna liga. Igra se mali rukomet, natječemo se u kategorijama seniora, mlađih uzrasta. Imamo dobra iskustva ovih 4 godine što smo organizirali i odlučili smo organizirati i 5. izdanje. U ligi sudjeluje 18 ekipa, od čega u seniorskoj konkurenciji 10 ekipa. Dok u kategoriji mlađih uzrasta konkurencija je svake godine sve izjednačenija, a za titulu pobjednika borit će se 8 ekipa. I u kategoriji seniora i mlađih uzrasta ekipe su podijeljene u 2 grupe. Pa nije više manje, to svake godine su jednaki broj ekipa. Prošle godine je bilo 8, ove godine 10, prošle godine u mlađim uzrastima bilo 9, ove godine je 8, tako da otprilike je to to. Možda jedino da nije bilo ovog štrajka učitelja, bi se možda prijavilo još nekoliko ekipa. Međutim, škola kreće ranije, pripreme za nastavu kreću ranije, tako da roditelji imaju, ovo im je posljednji vikend za pripremu za nastavu, tako da očekujem da bi možda iduće godine po tom pitanju moglo biti bolje. Jučer su po rasporedu svoju igru predstavili mlađi uzrasti, dok će danas svoje rukometno umijeće pokazati seniori. U nedjelju je završni dan kada će se odigrati utakmice polufinala, finala i utakmica za 3. mjesto. Prva utakmica nam je prošla jako dobro, pobijedili smo 19-5. Ekipa nam se zove Snjeguljica i 7 patuljaka, trenerca je Snjeguljica, a nas je 7 pa smo mi 7 patuljaka. Pa početkom turnira sam jako zadovoljan, ostvarili smo pobjedu prvu. I zove se Pacina mafija. I što očekuješ do kraja? Do kraja očekujem plasman u finale. Kako si prošao prošle godine na zimskoj ligi? Prošle godine sam prošao najbolji igrač i osvojili smo turnir. Vatrene Gospe zovemo, izgubili smo nažalost 6 valske. I što ti očekuješ do kraja? Pa da ćemo izgubiti. Jer su svi stari igrači. Očekujem da se uznajemo jako, ako ne pobjeda bar da smo igrali. Pa dobro, zadovoljni smo skroz, malo su pobjedili za nas, ali će valjda druga biti bolja. I što očekujete do kraja turnira? Da budemo bolji. Organizator ove 5. po redu zimske rukometne lige je rukometni klub Gospić, koji je poznat po uspješnom radu s mladim rukometašima koji su u samom vrhu hrvatskog rukometa za mlađe uzraste. Antić ističe da je oduševljenje ligom njihovih najmlađih članova najveći uspjeh, ali i poticaj da ova manifestacija preraste u tradiciju i doživi još brojna izdanja. U Hrvatskoj svaki 3. brak završi razvodom, a rekorderi su Dalmatinci. Zanimljivo je da je grad koji prednjači po rastavama brakova Split, a prosjekom nadmašuje čak i Zagreb. Biskup Gospić-Kosenski Zdenko Križić zabrinut je i situacijom na području biskupije, gdje se krhkost obitelji manifestira u sve većem broju razvoda brakova. Naša biskupija je pretežno ruralna sredina, ali i pored toga postotak razvoda brakova, rekao bi čak zastrašujući. U našoj biskupiji prošle godine je vjenčano 178 brakova. A nemam točan podatak, budući da je vrlo teško ga inaći, jer naša biskupija ne poklapa se sa Ličko-senjskom županijom. Novalja i dio Paga ne pripada nama, našoj biskupiji. Ali zato biskupija ima dio teritorija koji pripada Karlovačkoj županiji, pa dio teritorija koji pripada Zadarskoj županiji, a nešto zadire i u Bosnu. No, pored svega toga, rekoh, na razini biskupije je bilo 178 brakova slopljenih, ali iste godine je razvedeno, ovo nije brojka precizna, blizu 90. Individualistički pristup pojedinca, netrpeljivost, nespremnost na suradnju, želja za afirmacijom u karijeri, sve veći zahtjevi od partnera i sve to još opterećeno ekonomskom krizom zasigurno su utjecali da brojke razvoda u Hrvatskoj imaju trend rasta. Ovom alarmantnom brojkom zabrinut je i župan Ličko-senjski dr. Darko Milinović. Moramo biti svi puni optimizma, snage koju moramo pokazati u idućoj godini. Ali ne mogu da ne spomenem neke riječi na koje je jučer biskup upozorio. Ali upozorio ne sa pesimizmom, nego da pokušamo naći novu snagu i novi način i novu energiju za rješavanje nekih izazova koji stoje pred nama.
rekao je otac biskup, juče od, čini mi se, 178 brakova, 90 ih je propalo, svaki drugi. To nije dobro. Mi smo kršćani, mi smo katolici, 88% katolika ima u Hrvatskoj, pa tako i u Ličko-senjskoj županiji. Biskup Zdenko Križić ističe zašto je to tako, a koliko su društvo i crkva zatajili, nemaju točan odgovor. Božićni blagdani i u Novom Mestu u Sloveniji prošli su u radosti i veselju. Grad je za tu priliku posebno lijepo urešen. Na središnjem trgu odvijale su se priredbe, na štandovima su nuđene različite prigodne stvarčice, delicije i sve ono što će uljepšati to božićno vrijeme. Zajedno sa Slovencima, blagdanima se raduju i Žumerčani organizirani u svojemu kulturno-umjetničkom društvu koje je upravo izdalo i predstavilo najnoviji 35. broj svojega informativnog glasila, a i ostali koji žive i rade u Novom Mestu, gdje su došli sa Žumerka na kojemu nisu mogli ostvariti svoju životnu egzistenciju. To je vrlo plemenit grad, mislim, ima pogotovo za ljude i za Žumberčane i za bilo koje zbog svog razvoja industrije. Tu je sam grad, ima danas 37.000 stanovnika, a vjerovatno ima zaposlenih najmanje 30.000, tako da je to još uvijek manjka radnika. Širi se grad, širi se okolina, tu se vidi standard, baš je, smo bili neki dan na primanju kod župana našeg općine, rekao je da je Novo Mjesto kao potvrđeno da je to najbolje živuća općina, da ima, kao rekao bi, najveći ljudima i najveći standard tu i prihode. Taj dio Hrvatske i danas ostavljaju mladi i posao nalaze preko granične crte koja prolazi Žumberkom u Sloveniji, dok njihov rodni kraj ostaje i demografski i gospodarski pust. A kakav je odnos matične države prema ovim Hrvatima? Ponajbolje će reći podatak da u Hrvatskoj nitko nema točan podatak o tome koliko ih živi i radi na području Dolenske i administrativnog središta toga dijela susjedne i prijateljske države Novog Mesta. I što je još gore, Hrvatska niti na zamolbu ne želi pomoći rad ovdašnjeg kulturno-umjetničkog društva Žumberčana Hrvata. Hrvatske vlasti nas ništa ne pomažu. Jedan put nam je jedna gospođa što je radila na ambasadi davala me, čini mi se, 400 evri, kao vjerovatno na svoga. Inače, nikad nema tu, ako već ide na televiziju, nek bude, kao to se u Zagrebu određuju sredstva. I kao šta onaj Zagreb zna koje društvo ovdje kako radi. Žumberak danas nema ni stanovništva, ni gospodarstva, unatoč svemu ovi njegovi nekadašnji stanovnici koji su u Novom Mestu u Sloveniji stalno ili privremeno radi zaposlenja, na budućnost svojeg nekadašnjog starog hrvatskog kraja iz kojega su morali otići, gledaju s optimizmom. Svaka stvar se mijenja, svaka stvar ima evoluciju, tako će i taj Žumberak imati. Neće biti tamo više, ne znam, zemljoradnja, stočarstvo i tako dalje, ali lako je bogat turizam, ali pa recimo sportski dio, ne znam, vidjeli smo tu konjaničke one puti ili turističke, tako da ima u tom smislu i segmentu, ima puno mogućnosti gdje bi se našlo zarade i gdje bi se taj Žumberak nekako na bilo koji način revitalizirao. Žumberak je i u prošlosti bio više puta pust i bez stanovništva, pa je ipak ponovo oživio i naseljen. Današnje vremena su drugačija i Hrvatska država bi trebala više ulagati u takve svoje ruralne krajeve kako ne bi dugoročno ostali doista potpuno pusti.